Usvojen je automatski stroj za punjenje praha s dvostrukom glavom za bocu s upravljačkim vikom servo motora, brzina punjenja je velika. Stroj za provjeru vaga automatski odbija proizvode koji su punjeni ultralakim i prekomjernom težinom. Automatski utovarivač poklopca i stroj za zatvaranje vicima poboljšavaju brzinu stroja za zatvaranje i sa stabilnim sustavom za zatvaranje. Indukcijski stroj za brtvljenje čini proizvod s dobrim brtvljenjem i boljom otpornošću na vlagu. Automatski stroj za označavanje tijela boce osigurava stalnu napetost etikete, uvelike poboljšavajući točnost i stabilnost označavanja. Stroj za sakupljanje boca može smjestiti veliki broj limenki odjednom, automatski prikuplja bocu s linije za pakiranje, štedeći troškove rada.